Tekstilna industrija posebnu pažnju posvećuje linijama proizvoda koje su namijenjene djeci. Pa kada su u pitanju ćebad, pored kvalitetnih i provjerenih materijala, jako je važno da proizvod ima i dobar dizajn. Da bi u hladnijem dijelu godine naši mališani bili fino ušuškani i kvalitetno spavali i svakoga jutra se probudili odmorni i spremni za sve dnevne aktivnosti, važno je da prostor predviđen za njihov odmor bude prijatan i dobro održavan. Ćebe često služi kao komad posteljine kojim se najmlađi najradije pokrivaju. Kada je u pitanju biranje novog ćebeta za djecu, često smo u dilemi kako odabrati pravi dezen i boju. Ćebad su, kada su tkanine u pitanju po prioritetu, drugi važan element u dječjoj spavaćoj sobi. Zauzimaju najviše prostora i kao vizuelno istaknut element u najvećoj mjeri određuju ukupni ambijent interijera sobe. Kada su dezeni i boje ćebadi u pitanju, bogatstvo kombinacija motiva, linija i detalja daće dječjoj sobi topao, moderan i ušuškan izgled. Pastelne boje bude posebno osjećanja i djeluju umirujuće. Komplementarne boje u kojima mališani podsvjesno uživaju proizvode osjećaj sigurnosti, smirenosti i sreće. Vesele i jarke boje unijeće pozitivnu energiju ako ćebe koriste kao prekrivač za krevet ili za pokrivanje u toku sna. Motivi na ćebadima su različiti, a odnose se na one iz svijeta igre, mašte i univerzuma, zatim na bajkovite prizore poput princeza na oblacima ili ljubkih kućnih ljubimaca. Boje su žive, primamljive, tako da će mališani ove dijelove posteljine posmatrati kao još jedno maštovito polje za igru. Zanimljivo dizajnirana ćebad su i ona sa dva lica, pri čemu jedno od njih može biti čupavije, a samim tim i zanimljivije, što će u krajnjem zavisiti i od ukupnog stila koji preovlađuju u prostoru spavaće sobe. Ne zaboravite na dodatne jastuke kao i na udobne i meke tepihe i prostirke pored kreveta. Uređenjem sobe za bebu stvarate prostor koji će za nju biti podsticajan, maštovit i prijatan. Ćebad za bebu su u današnje vrijeme izuzetno mekana i nježna, baš onakva kakva i treba da budu. Preovlađujuće boje su sem plave i roze, zelena, krem, žuta, bež i bijela, kao i neutralni sivi tonovi. Pastelne boje su uvijek idealna kombinacija. Skladne linije i motivi, poput autića i životinja, djelovaće umirujuće na bebu i lako ju uspavljivati. Koža vaših mališana je veoma osjetljiva jer je slabo otporna na bakterije i štetne supstance iz okoline. Upravo zbog toga pri kupovini ćebadi trebalo bi da obratite posebnu pažnju na materijal od kog su napravljena i na njihov kvalitet i izdržljivost. Najbolja ćebad su ona izrađena od prirodnih materijala, ali za održavanje je čak bolje da imaju i malo vještačkog materijala u sebi. Ako imate mogućnost, ćebad izaberite iz iste kolekcije kao i ostale dijelove posteljine, da biste postigli koloritnu harmoniju u prostoru dječje spavaće sobe. Lijepo dizajnirane posteljine jorgane i ćebad, napravljene od kvalitetnih materijala grčkog brenda Nefnef, pronašli smo u home deco radnji Lamia Casa, čiji se saloni nalaze na starom aerodromu Podgorici i u shopping centru Butiko u Radanovićima. Spavanje u hladnijem dijelu godine može biti divno iskustvo za mališane ako im ćebad i ostala posteljina obezbijede optimalnu toplinu i prijatnost. Sa samo nekoliko izmjena, poput odabira dekorativnog jorgana, ćebeta ili posteljine, možete učiniti da spavaća soba vašeg djeteta bude ugodan prostor za njegov boravak i odmaranje.